Dobar dan, poštovani gledatelji, ja sam Ivan Katavić u Dnevniku 1. Gledajte. Schmidt nametnuo izmjene zakona o memorialnom centru Srebrenica Potočari. U Banja Luci danas sastanak izaslanstva HDZ-a i SNSD-a. Ruski predsjednik Vladimir Putin održao govor o stanju nacije pred oba doma ruskog parlamenta. "21. veljače obilježava se kao Međunarodni dan maternjeg jezika. Visoki predstavnik Christian Schmidt prihvatio je inicijativu memorialnog centra te je izmjenama zakona osigurao pristup 6 milijuna konvertibilnih maraka za održivost memorialnog centra Srebrenica. Schmidt je odlukom prihvatio zahtjev upravnog odbora memorialnog centra Srebrenica kojim će se omogućiti da dio položenih sredstava osiguranih prilikom osnivanja institucije bude usmjeren u svrhu rekonstrukcije i konzervacije infrastrukture, ali i za razvoj novih muzejskih sadržaja i znanstveno-istraživačkih djelatnosti sukladno potrebama memorialnog centra. Donatorska sredstva koja su na računu memorialnog centra korištena za troškove ukopa, podizanja nišana žrtvama genocida i druge aktivnosti planirane u projektu Mezarja i dalje će biti zaštićena u obimu kojim se osigurava dovoljan iznos sredstava za pokriće budućih troškova vezanih za ukop i podizanje nišana za preostalu 1651 žrtvu genocida u Srebrenici. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković boravi danas u službenom posjetu Hrvatskoj. Uoči službenog posjeta najavio je kako će inzistirati na poboljšanju odnosa s državama regije i pritom tražiti načine rješavanja otvorenih pitanja. Konaković se sastao sa hrvatskim ministrom vanjskih poslova Gordanom Grlićem Radmanom, a predviđen je njegov susret sa hrvatskim premijerom Andrejem Plenkovićem te predsjednikom Zoranom Milanovićem. Ministar vanjskih europskih poslova Hrvatske Gordan Grlić Radman kazao je da njegova država nastavlja podržavati Bosnu i Hercegovinu na europskom putu. Naglasio je kako su Bosna i Hercegovina i Hrvatska prirodno usmjerene na suradnju, te kako je Bosna i Hercegovina zemlja sa kojom Hrvatska ima najdužu granicu, što je time i granica Europske unije duža od 1000 km. Razgovarali smo o nekoliko važnih stvari. Prvo smo razgovarali o našim šansama, o prilikama, o južnoj interkonekciji, otvorili smo važne teme. Nismo došli danas da ih sve riješimo, niti da bilo koju od njih danas riješimo. Riječ je o jednoj kurtoaznoj posjeti, ali s druge strane je taj val dobre energije pokušavamo iskoristiti. Novoj dinamici naših odnosa svjedoči nedavni posjet predsjedavajuće vijeća ministara gospođe Borjane Krišto. U novom vijeću ministara Bosne i Hercegovine, čiji je ministar Konaković član, vidimo proeuropskog partnera s kojim možemo jačati suradnju u svim bilateralnim odnosima, multilateralnim forumima, kao i na području europskih integracija, kojih je Hrvatska iskreni zagovaratelj. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik razgovarat će danas u Banja Luci sa predsjedateljicom Vijeća ministara Borjanom Krišto i zamjenikom predsjedatelja Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem. Ovaj susret stiže dva dana uoči sjednice Vijeća ministara Bosne i Hercegovine na kojoj bi moglo doći do prvih većih iskri među koalicijskim partnerima, ali i blokada određenih procesa. Naime, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staša Košarac kazao je da Vijeće ministara Bosne i Hercegovine mora prioritetno usvojiti prijedlog za zaključivanje međunarodnog sporazuma sa Srbijom o izgradnji plinske istočne interkonekcije. Zastupničkom domu Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine podnesen je zahtjev Lidije Bradare i Igora Stojanovića za odlučivanje o tome tko će biti predsjednik, a tko potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine, iako su njih dvoje jučer tvrdili kako je dogovor o tome postignut. Naime, Bradara i Stojanović su uputili zahtjev uz dokumentaciju iz koje je vidljivo da dogovor o izboru predsjednika i potpredsjednika Federacije nije u potpunosti postignut.
Od zastupničkog doma se traži da donese konačnu odluku o tome tko će od troje kandidata, Bradara, Stojanović ili Refik Lendo, kao potvrđeni kandidati biti predsjednik, a tko potpredsjednici federacije. Podsjećamo, jučer su Bradara i Stojanović kazali kako su se dogovorili da HDZ-ova kandidatkinja bude predsjednica, a Stojanović potpredsjednik federacije, iako na tom sastanku nije nazočio Lendo. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić i još tri zastupnika danas počinju službeni posjet Ruskoj federaciji. Stevandić je naglasio kako je ovaj posjet redovita aktivnost i kako nema nikakve veze sa događanjima u Ukrajini ni sa odnosima Rusije, SAD-a i NATO-a. Stevandić će danas u Moskvi razgovarati sa predsjednicom Vijeća federacije Federalne skupštine Rusije Valentinom Matvijenko. Potvrđen je i sastanak sa prvim zamjenikom predsjednika Komiteta Državne dume za sigurnost i borbu protiv korupcije Mihajlom Strašinovim. Ruski predsjednik Vladimir Putin održao je veliki govor u Dumi kako bi dao svoju analizu međunarodne situacije i dao procjenu onoga što naziva specijalnom vojnom operacijom u Ukrajini. Putin je okrivio Zapad za početak sukoba u toj zemlji. Kazao je kako zapadne zemlje, predvođene Sjedinjenim Državama, traže neograničenu moć u svjetskim poslovima. Također ustvrdio je kako je Zapad cinično prevario svoj narod. Ruski predsjednik Vladimir Putin obećao je obraćanju naciji da će nastaviti sa ratom Ukrajini i optužio NATO alijansu predvođenu Sjedinjenim Državama kako potiče sukob u iluziji kako bi mogli poraziti Rusiju. Kazao je kako je Rusija učinila sve što je mogla da izbjegne rat, ali da je Ukrajina, koju podržava Zapad, planirala napasti Krim. Narod Ukrajine je sam postao talac režima u Kijevu i njegovih zapadnih gospodara koji su zapravo okupirali ovu zemlju u političkom, vojnom i ekonomskom smislu. Okrivio je Zapad za početak sukoba u Ukrajini, kazavši da zapadne zemlje na čelu sa Sjedinjenim Državama traže neograničenu moć u svijetu. Kazao je i kako Rusija želi riješiti sukob u Ukrajini mirnim putem, ali da su zapadne zemlje spremile drugačiji scenarij iza njihovih leđa. Mi smo činili sve što je bilo moguće da riješimo ovaj problem mirnim putem, pregovarajući o mirnom izlasku iz ovog teškog sukoba, ali iza naših leđa pripremao se sasvim drugačiji scenarij. Putin je upozorio Zapad da ne pruža dodatnu vojnu pomoć Ukrajini, kazavši kako će takva potpora izazvati vojni odgovor Moskve. Jednu okolnost svi moraju razumjeti. Što više dalekometnog oružja stigne u Ukrajinu sa Zapada, to ćemo više morati tjerati prijetnju s naših granica, to je prirodno. Putin je također istaknuo kako Moskva prkosi pokušajima Zapada da uništi rusko gospodarstvo kroz pakete sankcija, kazavši kako su bilioni dolara u pitanju za Zapad, ali kako ruski prihodi nisu prestali. Putinov govor održava se na prvu obljetnicu njegovog priznanja neovisnosti za ukrajinske regije Donjeck i Lugansk i samo nekoliko dana prije obljetnice invazije na Ukrajinu. Dva nova potresa magnitude 6,4 i 5,8 stupnjeva registrirana su sinoć na jugoistoku Turske u blizini granice sa Sirijom, gdje su snažni potresi 6. veljače razorili dvije zemlje i odnijeli više od 41 tisuću života u Turskoj i 6 tisuća u susjednoj Siriji. Po lokalnim medijima, u novim potresima poginulo je najmanje 11 ljudi u Turskoj i Siriji, a oko 300 ih je ozlijeđeno, od kojih 18 teško. Prvi udar pogodio je okrug blizu grada Antakije, dok je drugi pogodio Samandangu, grad na obali južno od Antakija. Tlo se zatreslo i u okolici Alepa na sjeverozapadu Sirije. Snažan potres magnitude 4,3 stupnja pogodio je sinoć područje Ancone u Italiji. Euromediteranski seizmološki centar je objavio kako je epicentar potresa bio udaljen 8 km od grada Macerate kod Ancone, dok se potres dogodio na dubini od 2 km. Za sada nema informacija o ozlijeđenim osobama kao ni o materijalnoj šteti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik upriličio je svečani prijam za 30 pripadnika specijalističkog tima za traganje i spašavanje iz ruševina Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske, koji su sudjelovali u misiji spašavanja u Turskoj nakon razornog potresa.
Pripadnici specijalističkog tima za traganje i spašavanje iz ruševina Republičke uprave civilne zaštite, koji su sudjelovali u humanoj misiji u Turskoj nakon razornog potresa, svečano su postrojeni ispred Palate Republike Srpske u Banja Luci. Postrojeno je 30 pripadnika ovog tima, a svečano ih je pozdravio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Dodik je ranije izjavio da će se po 5000 konvertibilnih maraka nagraditi spasitelje koji su se vratili sa humane misije u Turskoj. Ja sam ponosan na njih, bio sam često u kontaktu i znam da to nije bilo ni malo jednostavno. Oni ne pričaju o tome, tamo su bili u potpuno vanrednim okolnostima i radili gotovo 24 sata na tome da pomognu. Dakle, Republika Srpska je htjela da se na ovaj način oduži turskoj vladi i narodu za podršku i pomoć koju su oni pružili nama kada je bila velika poplava 14. godine i kada je Turska ovdje značajno pomogla. Uspjeli smo svi zajedno da se vratimo, da sačuvamo prvo sebe, a i da damo značajan doprinos u pomoći u otklanjanju posljedica zemljotresa. Hvala i predsjedniku vlade, hvala i predsjedniku Republike, hvala svim institucijama Republike Srpske koji godinama unazad imaju povjerenje u Republičku upravu civilne zaštite, koji značajno investiraju i ulažu u sistem zaštite i spašavanja u Republici Srpskoj. Vjerujem da delim mišljenje većine da je ovaj tim osvetla obraz Republike Srpske i da su momci u ovom timu ponos Republike Srpske. Više uposlenih i visokih dužnosnika univerzitetskih i fakultetskih ustanova u Bosni i Hercegovini privedeno je u akciji Klaster. Akcija je usmjerena na suzbijanje organiziranog kriminala i sustavne korupcije u svezi sa nezakonitim izdavanjem i nedozvoljenom trgovinom fakultetskim diplomama, priopćeno je iz Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine. Akciju provode pripadnici SIPE na području Banja Luke, Bijeljine, Istočnog Sarajeva, Prijedora, Kozarske Dubice, Brčkog, Travnika i Mostara. Pretresi se vrše na 18 lokacija zbog sumnje da su počinjena kaznena djela, organizirani kriminal, nedopuštena trgovina i pranje novca, zlouporaba položaja ili ovlaštenja, falsificiranje ili uništenje službene isprave. Zaplijenjena je i veća količina novca koja potječe iz nezakonitih aktivnosti. Sukladno sa naredbom Suda Bosne i Hercegovine, vrši se oduzimanje obimne dokumentacije i predmeta u većem broju ustanova. Nakon što je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović uputio početkom mjeseca u službenu proceduru preporuku za izradu i usvajanje zakona o plinu Bosne i Hercegovine, novi projekti plinovodi ponovno su politička tema u našoj zemlji. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staša Košarac traži da se na narednoj sjednici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine prioritetno usvoji prijedlog za zaključivanje međunarodnog sporazuma sa Srbijom o izgradnji istočne interkonekcije. Izgradnja gasne istočne interkonekcije je naš prioritet, kaže resorni ministar Staša Košarac. Navodi da ovaj projekat za rezultat ima povećanje sigurnosti snabdijevanja potrošača prirodnim gasom i dugoročnu energetsku stabilnost u Republici Srpskoj. Slične poruke stižu i od premijera Republike Srpske, koji poručuje, kako je naveo, pojedincima iz federacije da prestanu da opstruišu gasifikaciju Republike Srpske. Zbog svega, ministar Košarac traži da se na narednoj sjednici Vijeća ministara na dnevni red stavi pitanje novog gasovoda. Ako Vijeće ministara Bosne i Hercegovine u četvrtak ne uvrsti i ne usvoji tačku koja se odnosi na izgradnju istočne interkonekcije, kao resorni ministar neću dati saglasnost na projekte koje je Federacija Bosne i Hercegovine kandidovala za sufinanciranje investicionih projekata, kao i projekata tehničke pomoći u okviru investicijskog okvira za Zapadni Balkan. Pitanje gasa i gasifikacije regulativa kojom se uređuje ova oblast i druge predviđene procedure u potpunosti su u nadležnosti entiteta, odnosno Republike Srpske, i tako će i ostati. Ukoliko ne bude podrške, to znači da bi ukupno 9 projekata iz Federacije BiH, 7 iz oblasti energetike, a 2 iz oblasti životne sredine, bilo upitno. Ovakve najave ministar vanjskih poslova BiH Elmedin Konaković doživljava kao prijetnje i nisu spremni, kaže, na ucjene, već kompromis. Zadnju riječ tvrdi da će struka, a prije toga politike će uskladiti ova važna pitanja. Interkonekcije su jedna zajednička tema.
Dakle, one su tema u paketu i o njima ćemo zajedno razgovarati i sa Hrvatskom i sa Srbijom. Ponavljam još jednom, ratifikacija naših granica je vrlo važno prethodno pitanje. Razgovaramo i s predstavnicima međunarodne zajednice kojima je širenje te ruske infrastrukture na Balkanu u Evropi jedno posebno važno pitanje, a shvataju specifičnost Bosne i Hercegovine. Naše komšije u Republici Hrvatskoj bliži su ideji južne interkonekcije, a u tu ideju bi se uklopio južni dio BiH. I dio domaćih političara podržavaju ovu ideju. Njihov cilj je napraviti energetsko čvorište na Krku, a taj bi projekat, kažu, za BiH značio relativnu neovisnost o plinskom čvorištu u ukrajinskom Beregovu, te dodatni izvor osim Srbije. Hrvatska ima LNG terminal na Krku i taj izgradnja tog LNG terminala pokazala se kao jedan strateški projekt koji nam je u ovoj krizi omogućio da se ne moramo bojati hoće li u Hrvatskoj biti dovoljno plina. Zašto smo se odlučili udvostručiti kapacitete? Pa upravo da bi bili tu i na dispoziciji našim susjedima. Jasno je da smo važan dio priča i za istočnu, ali i južnu interkonekciju. Projektom južne interkonekcije BiH bi se riješila potpune ovisnosti o ruskom gasu, dok istočna interkonekcija znači izgradnja ruske trase kroz Republiku Srpsku u Bosni i Hercegovini. Kompanija BH Telekom je osim tehnološki kompanija broj 1 na području društvene odgovornosti. U 2022. godini donirala je 2 milijuna konvertibilnih maraka udrugama u Bosni i Hercegovini. Ove godine će nastaviti sa donacijama u istom iznosu. Odluka o donacijama kompanije BH Telekom definisana je javnim oglasom, a u svrhu iskazivanja pomoći društvenoj zajednici. U 2022. BH Telekom je donirao značajna sredstva udruženjima koja su učestvovala na javnom konkursu, pritom vodeći računa i o vanrednim situacijama. Ukupno je 293 dobitnika donacija. Činjenica je da je kompanija BH Telekom tehnološki lider na tržištu, kompanija koja ima najveći market share, kompanija koja se snažno razvija, a posebno na sretnim i zadovoljnim čini činjenica da kroz jednu od naših temeljnih vrijednosti, a to je društvena odgovornost, da se dokazujemo kao lider i kompanija broj 1 u državi Bosni i Hercegovini u domenu društvene odgovornosti. Komisija je na osnovu metodologije vrednovanja kriterija za dodjelu donacija vrednovala 279 prijava. Najveći iznos koji je dodijeljen upravo se odnosi na osnovne i srednje škole, cirka 760.000 konvertibilnih maraka. Dodatno je zbog prirodne katastrofe izazvane potresima u Turskoj i Siriji donirala 150.000 konvertibilnih maraka udruženju Pomozi.ba za pomoć stradalima u potresu. Podrška različitim udruženjima kao što je Memorijalni centar Srebrenica Potočari i Košarkaški savez Bosne i Hercegovine je podrška sjećanju i istraživanju, ali i zapošljavanju mladih. Ovo je najveća pojedinačna donacija, ponovo hvala vam. Donacija konkretno bit će usmjerena u nabavku mobilnih, odnosno montažnih kućica. BH Telekom jedan je od najvećih i najznačajnijih sponzora kulturnih, sportskih i drugih društvenih aktivnosti u BiH. Društvenu odgovornost posebno iskazuju kroz uspostavu dvije vrlo važne platforme, BH Content Lab, platformu gdje BH Telekom ima namjeru investirati 30 milijuna za proizvodnju audiovizuelnih sadržaja pomažući BH kinematografiju, te najveću platformu za startupe, gdje postoji kontinuiran javni poziv sa otvorenim fondom od 15 milijuna KM. Veljače obilježava se kao Međunarodni dan maternjeg jezika. To je dan koji je UNESCO odredio kao dan kada se veća pozornost posvećuje pitanjima njegovanja jezičke i kulturne različitosti. Od 2000. godine u svijetu se, sukladno zaključku UNESCO-a, obilježava ovaj dan koji je dio kulturnog identiteta naroda, točka prepoznavanja različitosti, ali i tolerancije i razumijevanja. Opća skupština UNESCO-a proklamirala je 1999. godinu kao dan maternjeg jezika, kao sjećanje na studente koji su 21. veljače 1952. godine ubijeni u Daki u istočnom Pakistanu, jer su prosvjedovali zbog toga što njihov maternji jezik nije proglašen za službeni. Dan maternjeg jezika je u stvari posvećen
promoviranju te kulturne i jezičke raznolikosti i također i više jezičnosti. I ovo je prilika da ukažemo na potrebu njegovanja našeg jezika, jer vidite, osnovni temelj za opstanak jednog jezika je da se on prenosi djeci, da ima institucionalnu podršku, dakle države. Na 120. obljetnicu osnivanja društva Gajret, odnosno Bošnjačke zajednice kulture Preporod, pod pokroviteljstvom Denisa Bećirovića, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, u Sarajevskoj vijećnici je održana jubilarna akademija i koncert. Na koncertu je između ostalog premijerno izvedena izvorna himna društva Gajret, kao svečana pjesma Bošnjačke zajednice kulture Preporod u kompoziciji Amara Jažića. BHRT je glavni medijski pokrovitelj, a snimku akademije i koncerta gledatelji će moći pogledati večeras u 22 sata i 20 minuta. I toliko o dnevniku. Hvala na pozornosti i doviđenja.